dan, lijep pozdrav svima. Evo ispred nas jedna utakmica, duel starih rivala, starih poznanika, nogometnog kluba Čelik iz Zenice i Slobode iz Tuzle. Sigurno da su to dvije ekipe koje zaslužuju da igraju Premier ligu, jedna i druga. Međutim, u ovom vremenu se nalazi tu gdje se nalazi. Ekipa Čelika je u sredini tabeli, imaju veliku podršku svojih navijača, sigurno da će veliki broj njihovih navijača doći do Tuzle da ih podrži. Što se tiče nas i naše pripreme za ovu utakmicu, spremali smo se kao i za svaku drugu. Znamo šta nas čeka, znamo šta je naš cilj. Moramo izaći maksimalno fokusirani na teren kako bi zabilježili nova 3 boda i nastavili svoj put ka Premier ligi. Imali smo malo problema u prethodnom periodu oko sastava zbog povrijeđenih igrača u nekom periodu zbog povreda. Za ovu utakmicu možemo da računamo, mislim da smo u zadnje vrijeme ovo prvi put da sad imamo maltene kompletan roster i da možemo da računamo na kompletan tim u punom kapacitetu, tako da neće nam biti lako ni sastaviti sastav ovaj put. Imamo još nekih nedoumica, ali ima vremena još do sutra pa ćemo odrediti taj početni sastav, ali siguran sam kogod izađe na teren i kakav god bude sastav da ćemo opravdati očekivanje, upisati 3 boda i nastaviti svoj put ka Premier ligi. Hvala. Neka pitanja do Darka? Nogometnog kluba Čelik. Radili smo scouting kao i za svaku drugu ekipu. Na gostujućim terenima u zadnje vrijeme, kako se oporavlja kapiten Horić, igraju sa 3-5-2 ili u defanzivnoj strukturi 5-3-2. Taj neki niski blok sa 5 igrača u zadnjoj liniji, 3 vezna ispred njih, tako da sigurno neće biti lako probiti ako se spusti nisko, ali imali smo prethodne utakmice gdje smo susretali smo sa tim stvarima i uspjeli smo to na neki način riješiti. Mislim da imamo odgovor za to. Imaju nekih nedostataka, fale im 2 igrača, naprijed Mašić i pozadnji Bajranović, stoper, to što smo uspjeli da primijetimo i mislim da i oni imaju igrače koji mogu zamijeniti, tako da to neće biti neki problem za njih, sigurno će doći da igraju. Nisu ni jednu utakmicu ili gostujuću utakmicu što pratili, nisu ni na jednu utakmicu otišli da se brane striktno, nego su igrali u fudbal, pa negdje su izlazili kao pobjednici, negdje kao poraženi, ali nadam se da će ovaj put mi shvatiti i mi izaći kao pobjednici. Još pitanja?